Dakle, kada govorimo o braniteljima, o populaciji koja je spašavala Hrvatsku, stalno govorimo o PTSP-u, govorimo o tome kako su branitelji psihički bolesni, a svi zaboravljamo jednu veliku stvar. Branitelji nam umiru. Umiru mladi, umiru u 50. 60. godini. Prosječna životni vijek u Hrvatskoj je 70 i 80 godina. Ono što Hrvatska nije do sada napravila, nije napravila niti jednu studiju, nije napravila niti jedan korak prema tome da kaže i da vidi zašto branitelji umiru, zašto ta populacija pati. Osim toga, rekli smo da nećemo prozivati nikoga, ali zdravstvena skrb o braniteljima se ne svodi na pisanje recepata Praxitena i ostalih lijekova, nego se svodi na to da branitelji, a ono što mi predlažemo ovim našim programom, i ratni veterani, znači naši vojnici koji se vraćaju iz misija u Afganistanu i svugdje druge, imaju kompletnu zdravstvenu skrb, ali zdravstvenu skrb unutar sustava. Kako to planiramo? Pa evo da vas najprije uvedem u temu. Svi govore o braniteljskom stresu. Braniteljski stres nije samo stres branitelja. Stres je koji napada sve one koji se nađu u situaciji koja nije primjerena, nije ono s čime se susrećemo cijeli dan u životu kada normalno živimo. I ono što naš organizam radi to da dolazi do porasta rada srca, porasta tlaka, glukoze u krvi i hormona stresa. Ja sam liječnik, ali neću vas zamarati s time, samo da kažem da je to normalna reakcija organizma. Međutim, ako ta reakcija traje predugo, onda se organizam počinje braniti. I brani se na način koji nije primjeren, a brani se na način da se nakon izvjesnog vremena, nakon izvjesnih godina u ljudi koji su bili izloženi dugotrajnom stresu javljaju različite bolesti, ne samo psihičke, nego se javljaju i kardiovaskularne bolesti, a ono što je najgore, javlja se veća učestalost karcinoma. Koje mi u Hrvatskoj danas prepoznajemo probleme branitelja kad govorimo o zdravstvu? Prepoznajemo PTSP, svi znamo o njemu, nećemo puno o njemu. Međutim, smatramo da češće oboljevaju od kroničnih bolesti. Nema studija, ne znamo koje bolesti, ali po nekim podacima koje imamo, kronične bolesti, posebno infarkti, su češći u branitelja. Branitelji imaju kronični umor. Onaj koji je to osjetio mora znati kako je to teško živjeti sa tim problemom. Također smatramo da imamo dokaza da branitelji imaju veću učestalost malignih bolesti. I stoga branitelji nam umiru mladi. Umiru u dobi u kojoj ne bi trebali umrijeti. I sustav mora pokazati prema tom dijelu društva da može ga spasiti i omogućiti da imaju normalan životni vijek kao i životni vijek ljudi koji nisu bili izloženi stresu. Dakle, ponavljam, nemamo studija, nemamo sustavne skrbi zdravstvene o braniteljima i o ratnim veteranima. Samo da napomenem da ne oboljevaju samo branitelji, oboljevaju njihove obitelji. I to nije problem samo čovjeka koji je bio izložen stresu, nego to je problem i obitelji, a kada je problem obitelji, onda je problem i društva. I moramo to pokrenuti, zato je plan 21, zato je ovo u planu 21 istaknuto, da jednostavno mi koji dolazimo na vlast kažemo dosta je toga, vrijeme je da se skrbimo o tim ljudima jer oni su dali nama, vrijeme je da mi damo njima. Kad govorimo o tome kako ćemo to napraviti, predlažemo jedan novi model zdravstvene skrbi kojim je cilj smanjiti smrtnost braniteljske populacije, najvažnije otkriti bolest u začetku i liječiti je onda kada je ona na početku. Kako ćemo to napraviti?
Ne mislimo graditi veteranske bolnice, ne mislimo graditi poseban zdravstveni sustav za branitelje i ratne veterane, nego želimo da unutar postojećeg sustava se razvije sustav koji će brinuti i koji će biti educiran da može skrbiti o ovakvim posebnim problemima koje smo identificirali na početku što sam rekao. Ono što imamo sada, da ne postoje epidemiološke studije. Dolaskom na vlast mi ćemo pokrenuti epidemiološke studije da vidimo koliko toga ima. Koliko ima malignih bolesti među braniteljima, koliko ima kardiovaskularnih, koliko ima infarkta. Rezultat toga bit će bolje planiranje zdravstvene zaštite. Također ćemo pokrenuti preventivne preglede u braniteljskoj populaciji, sve sa ciljem da smanjimo smrtnost i da što prije otkrijemo bolest. Također, zdravstvena skrb o braniteljima bit će dio zdravstvenog sustava i o tome će brinuti 3 ministarstva: zdravstva, branitelja i Ministarstvo obrane. Jer kao što sam rekao, osim branitelja u ovom sustavu će biti uključeni i ratni veterani, znači naši vojnici i profesionalci koji se vraćaju sa različitih misija, koji će jednog dana neće biti u vojsci, ali će biti tu među nama. Također želimo bržu rehabilitaciju veterana, bržu rehabilitaciju branitelja, da se što prije vrate u sustav među nas. Toga ćemo osnovati regionalne rehabilitacijske centre i ono što je najvažnije, što je kruna svega, u Hrvatskoj ćemo konačno osnovati jednu krovnu organizaciju, jedan krovni centar koji će se zvati Centar za sveobuhvatnu zdravstvenu zaštitu branitelja i ratnih veterana. On će skrbiti o svim veteranima, o svim braniteljima u Hrvatskoj, koji ima jedini cilj da oni žive bolje i da se bolest što prije otkrije i da se što prije vrate u sustav. Osnivanje tog centra, ne mislimo da je sve gotovo, ne mislimo da je to nešto što evo sad ćemo to osnovati. Međutim, mi osnivanje tog centra pokrećemo i u društvu razmišljanje da o braniteljima, o zdravstvenoj skrbi branitelja treba razmišljati i treba razmišljati kao o jednom problemu koji možemo zajednički riješiti. Taj centar će zajedno sa ostalim dijelovima zdravstvenog sustava omogućiti da branitelji u sustavu prolaze onim putem kojim trebaju proći, da dolaze do liječnika koji su educirani za njihove probleme, da u primarnoj zdravstvenoj zaštiti osnujemo centre za mentalno zdravlje koji će pomoći ljudima sa PTSP-om da budu u domu zdravlja, a da ne moraju odlaziti kilometrima dalje po recimo pregled ili po nešto što oni misle da u tom trenutku trebaju imati. Što se tiče regionalnih centara, regionalni centri će biti centri za rehabilitaciju, ali će biti i centri za edukaciju koji će educirati i kolege u primarnoj zdravstvenoj zaštiti o problemima branitelja i ratnih veterana. I kad govorimo o bolničkom sustavu, unutar bolničkog sustava planiramo poseban, ne mislimo da niti će to biti posebni odjeli, niti će to biti posebne bolnice, ali znaćemo u svakom trenutku gdje, koga, kada i gdje kojeg branitelja možemo poslati kolegi koji je educiran i koji zna za probleme branitelja, koji će mu pomoći, a nećemo reći a ja ništa o tome ne znam, odi ti nekome ko o tome zna. Dakle, Centar za sveobuhvatnu zdravstvenu skrb branitelja i ratnih veterana unutar sebe će imati klasičnu rehabilitaciju, ono što je klasika, što svi znamo, ali će imati i prevenciju, konačno ćemo imati i proučavanje razine PTSP-a kod naših branitelja i ratnih veterana. Isto tako mislimo da ćemo na taj način omogućiti da ne samo hrvatski ratni veterani, nego i ratni veterani iz drugih zemalja koji sudjeluju u misijama svugdje po svijetu, onaj dio koji moraju proći prije nego se vrate u normalan život, da prođu kod nas u Hrvatskoj i time možemo dodati jednu dodatnu komponentu nas koji smo članica NATO-a. I što očekujemo od ovoga? Nije puko pismo, nisu samo
stvari. Mi sve što predložimo mislimo da treba mjeriti. A očekujemo da će nas pasti učestalost karcinoma u braniteljskoj populaciji jer ćemo ih otkriti ranije, jer ćemo ih prevenirati, da će pasti učestalost kardiovaskularnih bolesti, samoubojstva, nisam spomenuo, ali su veliki problem braniteljske populacije i po nekim studijama u Hrvatskoj svaki dan izgubimo jednog ili nekoliko branitelja. I to je, na temelju toga se moramo zamisliti što tim ljudima dugujemo. Ne samo od samoubojstava, nego od malignih bolesti, kardiovaskularnih i tako dalje. Ono što će ovaj naš sustav omogućiti je rano otkrivanje i poboljšat će kvalitetu života ne samo branitelja, nego ono što je najvažnije, njihovih obitelji, njihove djece, njihovih unuka i omogućit će da normalno žive i rade sa svima nama. Dakle, nije Sveto pismo, nije nešto što je samo zapisano, nego nešto što ima i mjerljivi i očekivani rezultat i to ćemo ostvariti pobjedom na izborima. Hvala lijepo.